Bok, ja sam Klara, imam 37 godina. Sa 37 godina se osjećam nikad mlađe. Imam osjećaj da sam tek ove godine shvatila koliko godine nisu bitne, ali na onaj pravi način. Jednostavno me prestalo smetati taj prolazak vremena i to i baš se dobro osjećam tu i ovdje. U zadnjih godinu dana se moj život potpuno stropoštao i ponovno sam ga izgradila, tako da je možda ova godina bila najznačajnija u mom životu. I naravno, to je ostavilo jako velike posljedice koje osjećam još i sad, ali mi isto tako dalo snage da na neki način okrenem novu stranicu. Bila sam u jednoj lošoj vezi i ta veza imala katastrofalne posljedice za mene, ali zapravo te neke instant posljedice prođu brzo, a ono što mi se desilo je da se cijela okolina zapravo promijenila i nekako sam postala svjesnija toga s kime se družim, s kakvim sam ljudima okružena i počelo mi je biti jako bitno zapravo kako provodim svoje slobodno vrijeme i kakav sadržaj uopće upijam, jer sam shvatila da smo jako zagađeni raznim porukama koje na kraju onda i utječu na našu svakodnevnicu. Tu sam se ja našla. Ne znam da li mogu reći da sam sretna zato što sam ostala sama i na dnu. Nisam baš onak super zahvalna, nije neki lijep osjećaj, ali meni je očito bio potreban jer sam tek tada se zaljubila u sebe. I baš sam si super i nadam se da će to potrajati još dugo. Moja mama i ja smo jako različite, ali ne mogu ne priznati da jako prepoznajem neke njezine osobine kod sebe. Možda je najbolja stvar koja je iz te različitosti proizašla to da zapravo ne pokušavam previše mijenjati tuđe živote, nego pokušavam mijenjati sebe, jer kad ste toliko različiti, onda to postane jako brzo jasno. Tako da je to recimo jedna dobra lekcija koju mi je mama u životu dala, a da nije bila ni svjesna toga. Neovisno o našim različitostima, ono što mi je drago je da je otvorena i samosvjesna žena i da je neovisna i da nas je uvijek poticala da i mi budemo takve. Uvijek nas je tjerala da idemo u školu i malo sam danas štreberica zbog toga. Sestra i ja smo također različite. Mislim da u odnosu na onu nekakvu dječju zaigranost i možda i borbu za pažnju roditelja, danas više smo usmjerene na sebe i na jedan drugi način smo prijateljice. A dosta stvari u mom životu nije išlo onako kako su možda drugi očekivali. Možda jedno iskustvo koje me oblikovalo ovakvom kakvom sam danas bi bilo odlazak s fakulteta. Naime, u vrijeme na prijelazu tisućljeća, kad sam ja upisivala faks, to je bilo prije Bolonje, sve je bilo jako nesređeno, a mi smo bili tako gladni znanja, internet je taman prodro u široke mase i zapravo niko nije razumio moj potez u tom trenutku, ali niti u jednom trenutku nisam poželjela što sam otišla s faksa, niti mislim da je to što sam tamo naučila nešto loše. Ali mi je otvorilo prostor da se dokažem u nekim drugim disciplinama i danas sam zapravo završila još nekoliko škola i stalno se obrazujem i mislim da sam u konačnici naučila puno više nego neko ko je stao nakon diplome. Ja prije 10 godina sam bila super curka i ne bi zapravo puno toga mijenjala kod te cure, ali nevjerojatno da stvari koje su mi onda bile jako bitne danas uopće nisu i obrnuto. Trudila sam se prije 10 godina možda previše oko nekih površnih materijalnih stvari, jako mi je bio bitan taj imidž, a zapravo imidž gradimo iznutra i to je ono što danas znam, utoliko je razlika. Ali nije mi žao što sam to radila prije 10 godina, bilo bi mi strašno da to radim danas, tako da mislim da sve u svoje vrijeme. Pa ova Klara danas može puno toga poručiti
curama na pragu zrelosti, na pragu odrastanja, ali ja mislim da su ta vremena toliko teška da nema nekog savjeta koji bi mogao svima pomoći. Ono što bi im ja mogla ovako reći usput je da ne treba zapravo brinuti o tome što drugi misle i treba vjerovati i svom srcu i svojoj glavi, pa šta bude, bude. I greške su tu da učimo iz njih. To vrijedi za sve životne dobi. Kad razmišljam o budućnosti, nemam baš neki plan, ali ono što znam je da moram imati plan. Tako da trenutno hodu na neki način kujem planove i ne znam di ću biti za 10 godina, ali znam da bi u budućnosti htjela imati možda obitelj i djecu, ali ne nužno. Zapravo ono najvažnije je da budem sretna. I samo bi voljela da budem dovoljno snažna, da ustrajem na tome i da zapravo što manje kompromisa u životu moram raditi. Teško mi je zapravo uopće razgovarati o poziciji žene danas u Hrvatskoj, jer je to jedan od razloga, ako ne i najvažniji razlog zbog kojeg bi željela otići iz Hrvatske. Nikada se nisam osjećala gore i nikada nisam bila svjesnija razlike između muškaraca i žena nego što sam danas. Zahvalna sam na svim prilikama koje sam dobila od žena, jer sam dugi niz godina ja pokušavala biti muškarac, jer sam vidjela da samo to prolazi. Bila sam okružena isključivo muškim društvom. Nisam apsolutno ništa u tome tražila osim pripadnost. I onda sam shvatila zapravo da bez ženske pomoći nema ničeg. Shvatila sam puni potencijal toga kad se otvorimo jedna drugoj. Shvatila sam koliko je teško odrastati u okruženju koje te zapravo stalno tjera da budeš pomoćna radna snaga, a ne da razmišljaš svojom glavom. I mislim da se nešto bitno mora promijeniti, jer inače nećemo napraviti ništa dobro za naraštaje koji dolaze, a moji vršnjaci su već otišli. Vjerujem u promjenu, ne mislim da mogu promijeniti svijet, ali znam da mogu metar kvadratni oko sebe učiniti čistim i trudim se u tom smjeru. Male stvari rade čuda i zapravo uvijek najveće promjene dolaze iz nekih malih postupaka. Tako da treba zapravo pucati u prazno, jer i ćorava koka nađe zrno.